Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajnici. Dakle, na prvom satu, govorimo o obrazovanju, o strukovnom obrazovanju, na prvom satu ekonomije se djeci kaže da su resursi ograničeni. Na prvom satu, jel? I da se ratovi nikad nisu vodili zbog resursa, nego zbog raspodjele. To piše, uzmite bilo koju knjigu, uzmite Samuelsona, ekonomija, resursi su ograničeni. I onda mi u ovoj sabornici, raspravljajući o ovom zakonu, čujemo s ove govornice, i to se brani s ove pozicije HDZ-a, da ćemo vidjeti kada krene primjena ovog zakona. Pa i vrijeme je resurs, poštovani državni tajnici. Vrijeme je ozbiljan resurs. Evo ja imam ove godine 60 godina, ovo mi je 14. vlada Republike Hrvatske. U 30 godina hrvatske samostalnosti mi smo, dakle, obrazovali koliko? 7 generacija u strukovnim školama. I mi, raspravljajući o ovom zakonu, kažemo da to nije bilo dobro, da smo uvidjeli nekakve probleme u svemu tome. Gospodin Pavić govori, i to je jedan od zaključaka ove rasprave, da je bio u Austriji. On je bio u Austriji u Siemensu. I on je vidio tamo nešto. Pa što nije odmah došao pa to primijenio ovdje u Hrvatskoj? Bio je i ministar u krajnjem slučaju. Zbog čega smo morali od 2016. do 2018. vršiti istraživanje da bi došli do zaključka, citirat ću, dakle, zajedno s Europskom strukovnom agencijom, to piše ovdje tamo kod vašeg obrazloženja, dakle, da postojeći modeli strukovnog obrazovanja ne zadovoljavaju potrebe pojedince tržišta rada, odnosno da je sve više izražen raskorak između ponude kvalificiranih radnika i njihove potražnje na tržištu rada, a između ostaloga piše da i dionici ne razumiju. To piše kod vas. Dakle, vrijeme je resurs. Vi ste potrošili 2,5 godine utvrđujući osnove za promjenu ovoga zakona. To su nepovratne 2,5 godine i ono što se nameće kao pitanje, dobro, to istraživanje nije trebalo možda ni napraviti. Mogli ste pitati bilo koju babu na placu, rekla bi vam da nam fali mesara, zidara i da naša strukovna škola nije tamo gdje bi trebala biti. Mi smo zemlja u kojoj sve zvoni na uzbunu. Mi smo zemlja u crvenom. Mi smo zemlja koja je imala 4,5 milijuna stanovnika, sad imamo 3 milijuna 880 tisuća. To je sve se dogodilo ovih zadnjih 30 godina. Mi smo zemlja koja jednostavno ne prati trendove u svijetu i ne doživljava stvari na način da razmišlja pro futuro i da u ovoj sabornici mi donosimo zakone koji ne trebaju onda tumačenje i da moraju ljudi ići na fakultet dodatno da bi shvatili naš zakon. Neće vrijeme pokazati ništa. Mi moramo sad odlučiti kako ćemo to napraviti. I poslušati gospodina Pavića i Siemensov model. Ali ako ste već napravili to istraživanje, pitanje koje se nameće, koliko je novaca potrošeno za ovo istraživanje, možda ste mogli nešto napraviti za strukovne škole, koga je obavio i po nalogu kojeg ministra u krajnjoj liniji, je počeo 2016. godine. Jer je to ministar Mornar pokrenuo, ministar Šustar ili ministar Barišić. To je isto jedan pokazatelja kako se mi odnosimo prema hrvatskom obrazovanju. U jednoj godini 3 ministra. Jedina konstanta je tamo gospodin Stipe Mamić, koji je bio od 2004. do 2011. pa onda ponovo od 2016. do danas. A kad ne radi u obrazovanju, radi u bankarskom sektoru. To je istina. I mi smo zaključili da je sad važna praksa. Mi smo zaključili na temelju tog istraživanja da je nama jako važno obrazovati se na radu. Jako je važna praksa, ali gdje se praksa obavlja? Ili u kabinetima, a i vi i ja znamo da tih kabineta nema. Mi imamo završene inženjere građevinarstva koji nikad u životu ciglu nisu vidjeli. Osim na predmetu elementi visokogradnje kad moraju crtati, ne znam, armirano-betonski nadvoj. I onda tamo skuže da je cigla 6 puta 12 puta 24. To je naša istina. I što reče kolega Ostojić, jel bi se dali onda takvim ljudima u ruke? Ja osobno, kao ni on, ne bi. I sad ćemo mi imenovati mentore, odnosno imenovat će ih poslodavac.
O tome sam već razgovarao s vama, ali ono što mene zanima je recimo kako se u strukovnom obrazovanju u vrijeme covid krize provodila praksa uopće? Online? Mi smo bili majstori koji su za vrijeme covid krize, sad smo raspravljali na odboru o izvješću o policiji za 2020. godinu, već 2022. raspravljamo o tome, mi smo ganjali ljude dronovima. Mi smo zabranili promet iz općine u općinu, iz sela u selo. Kako smo provodili strukovno obrazovanje djece? I naravno, ovim zakonom dajemo na važnosti HZZ-u. Već smo mu dali na važnosti Hrvatski zavod za zapošljavanje, određuje i ko može raditi u Hrvatskoj po zakonu o strancima, sad će on praviti taj popis deficitarnih zanimanja, pa ćemo po tome onda mi biti obvezni neke stvari raditi. I ono što mi je najveći paradoks kod ovog zakona je, dakle, da u zemlji u kojoj je sramota biti bravar, frizer, to smo mi tako, mi smo napravili takav sustav, to je sramota. Nije mi dijete uspjelo. U zemlji super odlikaša, od prvog razreda vrtića do danas moj mali sve 5-0. A onda na državnoj maturi rokne. To smo mi. To je naš obrazovni sustav. Dakle, mi sad uvozimo radnike. I HZZ odlučuje o tome. Iz Nepala, iz Filipina, sve obližnje zemlje. I vi tvrdite da je ovaj zakon usklađen, dakle, s famoznim nacionalnim planom oporavka i otpornosti 2021-2026. Tu su svi novci. Samo ih nema. Što reče kolega Pavliček? Ima novaca, samo ih nema. I poseban naglasak se stavljali na zelenu i digitalnu tranziciju. Na zelenu i digitalnu tranziciju. To znači da ćemo mi u strukovnim školama pripremati djecu koja će nas nadživiti i koja će voditi ovu zemlju za svijet interneta, za svijet umjetne inteligencije, za svijet informatičara, softveraša, robotike, instalatera i inženjera solarnih postrojenja i vjetroelektrana. To bi tako trebalo biti. I naravno jako puno zdravstvenih radnika. Ja, a te zdravstvene radnike smo omalovažili u ovoj zemlji. Zašto naše medicinske sestre sa suzama u očima odlaze iz Hrvatske? Pa zbog toga što su ovdje omalovaženi. Školuju se 4-5 godina. I imaju mizerne plaće. Ko to, molim vas, u hrvatskoj vladi njih razumije? U hrvatskoj vladi i u ovom saboru, kad se ide van, onda se ispuni putni nalog. To su ljudi koji ne ispunjavaju putne naloge, gospodo državni ministre. To su ljudi koji sa suzama u očima napuštaju svoju zemlju. A obrazovani su, samo ih niko ne cijeni. I vi govorite o zelenoj digitalnoj tranziciji s jedne strane, a s druge strane nama fali nekih drugih ljudi. I mi 2022. godine idemo rješavati pitanja koja su u stvari pase. Kasnimo. Mi smo zemlja u kojoj diplomci, diplomirani profesori, politolozi, ekonomisti i pravnici konobare. Mi smo takva zemlja. A s druge strane, na našim funkcijama su ljudi koji su stranački podobni i tu politiku koju ljudi vide, koja nema veze sa zakonom i strukovnim školama, niti bilo čim o čemu raspravljamo ovdje, u stvari provodi HDZ, isto tako kad je na vlasti SDP, isto tako što možemo vidjeti i možemo u Zagrebu. To je osnova cijele priče i to je poruka koju moraju ljudi znati, posebice mladi ljudi. Stranačka iskaznica, bez obzira na obrazovanje, bez obzira na struku, i dobit ćete kruh u ruke, u protivnom putovnica, ali evo, hvala Bogu, dio smo Europske unije, dovoljna je osobna iskaznica, šengenski prostor će biti proširen i put pod noge, tamo gdje će cijeniti vašu struku i tamo u krajnjoj liniji gdje, eto, kao što reče kolega Pavić, koji sam nekoliko puta apostrofirao i žao mi je što nije ovdje, u Siemensu biti napravljeno ono što se radi već desetljećima, a to je da stariji, sposobni majstor, mentor, uči dijete. A nakon toga svi imamo od toga koristi. Hvala.